76 km brzinskih ispita, 68 posada iz 8 zemalja, 9 R5 automobila. 9. INA Rally Kumrovec, prvi rally sezone prvenstva Hrvatske i FIA CEZ prvenstva centralnoevropske zone. Postala je tradicija u posljednjih nekoliko godina da se domaća automobilistička sezona otvara u Kumrovcu, a termin je standardan, prvi vikend ožujka. Organizatori iz autokluba Delta Sport i ove su se godine potrudili pripremiti izvrsno natjecanje, koje je startalo u petak 6.3. jutarnjim tehničkim pregledom, a nastavilo se poslije podnevnim shakedownom i večernjim brzincima na parkingu kompleksa Terme Tuhelj. Iako je riječ o kratkim brzincima koji su prije svega sjajan show za publiku zbog velikog broja automobila na malom prostoru, mirisa oktana i vozačkih bravura kroz oštre zavoje, već su ti prvi kilometri nagovijestili glavne favorite natjecanja. Na parkingu je bilo dosta prašine, na nekim dijelovima i blata, ali to nije smetalo Austrijancu Simonu Wagneru, koji je u Škodi Fabii R5 bio najbrži na prvom brzincu, dok je na drugom podijelio prvo mjesto s Poljakom Kotarbom u Citroenu C3 R5. Na kraju prvog dana već više od 5 sekundi kasnio je Sandor Ole u Škodi Fabii R5, a među to elitno R5 društvo ugurao se Tamas Bača, četvrti, s Mitsubishijem Lancerom nakon sjajne vožnje. Najbolja hrvatska posada bila je Prodan Raštegorac u Renault Clio R3 na 12. poziciji. Subotnje jutro donijelo je poznato okupljanje vozača i brojnih reli zaljubljenika kod muzeja Staro selo u Kumrovcu, gdje je održan ceremonijalni start. Bili su tu načelnici općina Kumrovec i Zagorska sela, veliki prijatelji ovog natjecanja, predsjednik HAKS-a Davorin Štetner, a čast otvaranja pripala je županu Krapinsko-Zagorske županije Željku Kolaru. Prije svega ovo je pravi sportski spektakl koji okuplja prije svega sjajne relijaše iz 8 europskih država. S druge strane isto tako mogu reći da i ljubitelje sporta iz svih tih 8 država, tako da je Zagore zapravo danas centar autoreli sporta u Europi i veselim se današnjim utrkama. Reli Kumrovec svake godine raste. Vidjeli smo jučer na prologu 9 R5 automobila. To je stvarno dokaz da rade dobro. Drago mi je zbog relija Kumrovec da je postao dio CEZ-a. To su jake utrke. Bitno je da svake godine naprave neku stepenicu više. Zahvaljujem svima koji su uz nas i koji su u sportu, jer jednostavno nije to lako. A vozači su čekale ozbiljne stvari. 6 brzinskih ispita, 3 puta Zagorska sela i 3 puta Kumrovec. Poznatim, uskim i zavojitim zagorskim cestama, ove godine uz mnogo blata i kojekakvih zamki. Simon Wagner ušao je u drugu etapu s 8 desetinki prednosti, ali ono što je pokazao u subotu bilo je pravo majstorstvo za volanom Škode Fabije R5. Na svakom brzincu radio je minimalno 10 sekundi prednosti u odnosu na prvog pratitelja i zajedno sa suvozačem Geraldom Winterom stigao do uvjerljive pobjede na 9. izdanju Kumrovečkog relija. 4. je to godina zaredom da reli osvajaju Austrijanci, a Wagneru prva pobjeda u prvom nastupu u Hrvatskom Zagorju. Yeah, definitely. I'm very thankful. The team did a great job. The car worked well, thanks to the engineer. We did a great job today. I think so. I hope the spectators had some fun. Thanks to the organizer. It's a very, very interesting and great event, I have to say. Nice special stages. It's a wonderful day. Drugo mjesto osvojili su odlični Poljaci Lukaš i Tomas Kotarba u Citroenu C3 R5. Nisu mogli pratiti Wagnera, ali zaslužuju pohvale za svoju vožnju, jer bili su više od minute brži od treće plasirane posade iz Slovačke, koju su činili Majerčak i Kušnjer u Škodi Fabii R5. Yes, we are very satisfied. We enjoyed this rally. It's very hard, ultra hard rally for us, because nothing same in Poland. The stages was quite different. And we try to change setups to speed up our friend Wagner, but we cannot. Na 4. i 5. mjestu Mađari u Ford Fiestama R5. Hadi Kerteš 13 sekundi iza treće plasiranih Slovaka, a Kovač Istović 23 sekunde.
Na šestoj poziciji odlična posada Bača Hanik u Mitsubishi Lanceru, do sedmog je mjesta stigao Alfred Kramer sa suvozačicom Janete Quick, koji predstavlja Autoklub Rijeka, a prva hrvatska posada smjestila se na osmo mjesto. Niko Pulić i Davor Devunić bili su odlični u Ford Fiesti MK8 R2T. Pogriješili smo jučer, ugasio nam se auto, zakačili smo rizol, izgubili smo u drugoj vožnji tih 7 sekundi ili koliko. I rekao sam jutro svom legendi od suvozača Davoru Deveniću Deva, sad ću se naljutiti. I baš sam se naljutio prva četiri brzinca. Zadovoljan sam, sretan sam, hvala Bogu sve je prošlo u redu. Odmah iza Pulića poredale su se posade Šebalj Pogačić i Prodan Raštegorac, što je najava vrlo uzbudljive borbe za naslov prvaka Hrvatske u 2020. godini. Do cilja je stiglo 55 posada i nije bilo težih nesreća, a organizatori su mogli biti vrlo zadovoljni, možda i najboljim relijem u Kumrovcu u novijoj povijesti. Teško mi je reći, moram prespavati, u svakom slučaju jedan od boljih. Da, zaista možemo reći da to je jedan plod rezultat svih naših ovih više mjeseci rada u pripremi. Imali smo jako puno tih promotivnih aktivnosti, jako puno smo ulagali u taj dio. Naravno, centar pažnje je na sportski dio priredbe, na sve službe, na organizaciju, ali rezultat ovako velikog broja gledatelja i ovako velike popularnosti je upravo, mislimo, ta dobro odrađena promotivna kampanja. Bez ove odlične suradnje sa sve tri općine na kojem se područje održava, općina Kumrovec, općina Zagorska Sela, općina Tuhelj i naravno cijela Krapinsko-Zagorska županija na čelu sa županom koji nam daje podršku u ovoj manifestaciji, bez toga ovakve jedne priredbe ne bi bilo. Odlična, zaista odlična suradnja. Apsolutno, znači svi ovi koji su došli su pokazali ovdje vrhunske vožnje, imali smo velik broj automobila na startu, nažalost nisu svi završili, ali to je reli, Bože moj, i treba im se zahvaliti svima, treba se zahvaliti svoj publici u ogromnom broju koja je došla i naravno svim medijima koji nas prate. A pred autoklubom Delta Sport novi je izazov, kako nadmašiti ovo izdanje relija i na pravi način obilježiti jubilarnu desetku. Doznaćemo na istom mjestu 2021.